Jeste li se ikad zapitali kako to neki prodavači uspijevaju nagovoriti kupce na kupnju njihovih proizvoda, a drugi ne? Na koji način oni utječu na njihove odluke o kupnji? Postoji li znanstveno objašnjenje tim prodajnim metodama? I postoje li principi kojih trebamo biti svjesni kako bi se othrvali takvim utjecajima? Knjiga Roberta Cialdinija je odlična studija o moći i principima utjecaja. Autor je moći utjecaja posvetio gotovo 35 godina istraživanja. Htio je saznati zašto ljudi nekim ponudama kažu da, a nekima ne, te kako iskoristiti to razumijevanje. Ova je knjiga zato postala svojevrstan udžbenik svim marketinškim stručnjacima. Prema autoru postoji 6 univerzalnih principa utjecaja. To su reciprocitet, obaveza, socijalni dokaz, autoritet, sviđanje i oskudnost. Pogledajmo što svaki od tih principa sadrži. Reciprocitet. Ljudi nastoje uslugu svratiti uslugom. Ako ja napravim nešto za tebe, ti ćeš zauzvrat napraviti nešto za mene. Ako od nekoga dobijete poklon, velika je vjerojatnost kako ćete htjeti uzvratiti na isti način. Ljudi ne vole biti nekome dužni, tako da i mali poklon može rezultirati značajno većom protuuslugom. Primjena ovog principa rezultirala je poplavom dijeljenja besplatnih uzoraka. Sada znate zašto. Obaveza. Ukoliko se ljudi obvežu pisano ili verbalno na ideju ili cilj, visoka je vjerojatnost kako će ispoštovati takvu obvezu. Čak i ako nestane glavni razlog zbog kojeg su pristali na neku ponudu, nastojat će poštivati ugovor. Tako će, na primjer, kod kupnje auta pristati na podizanje cijene u zadnji čas jer je odluka o kupnji već napravljena. Socijalni dokaz. Ljudi su skloni raditi ili povjerovati u stvari ako vide da ih i drugi rade. U jednom od eksperimenata moderator istraživanja počeo gledati u nebo, nakon čega su slučajni prolaznici također počeli gledati u istom smjeru, da bi na kraju cijeli eksperiment morao biti obustavljen jer je toliko ljudi u jednom trenutku gledalo u nebo da su doslovce zaustavili promet. Autoritet. Ljudi su skloni poslušati osobe od autoriteta čak i kada im one predlažu vrlo sporne ili neprihvatljive stvari. Osobe od autoriteta uključuju doktore, odvjetnike, poslovne ljude, policajce i sl. Jedna je studija pokazala kako su pješaci 3 puta više skloni prijeći prelaz na crveno svjetlo, ako je osoba koja je to napravila percipiranog autoriteta. Čak i ako nosi samo poslovno odijelo i kravatu. Ovo je jedna od možda najopasnijih metoda utjecaja. Ljudi koji se predstavljaju kao eksperti i kojima slijepo vjerujete mogu vam nanijeti značajnu financijsku štetu. Sviđanje. Ljudima koji nam se sviđaju lakše kažemo da. Jedan od primjera koje Cialdini citira je marketing Tupperware posuđa. Istraživanja su pokazala kako je vjerojatnost kupnje 3 puta veća kada vas na nju nagovara domaćica koju poznajete i volite. Stoga, ako želite utjecati na nekoga, postanite njegov ili njezin prijatelj. Učinite sve da vas zavole. I oskudnost. Ljudi žele više od onoga čega ne mogu imati. Čak i vrijeme važan faktor. Sjetite se reklama u kojima trebate nešto kupiti odmah jer ponuda ističe za dan ili dva. Stvaranjem pritiska vremena ili oskudnosti, ljudi su skloni i brže se odlučiti na kupnju. I za kraj, čitajući ovu knjigu i znajući 6 osnovnih principa utjecaja, možemo se othrvati neželjenim njihovim posljedicama, a moguće i sami postati majstori utjecaja. Kada vam sljedeći put netko nešto ponudi, a vi prihvatite, pokušajte shvatiti kojom vas je metodom utjecaja ta osoba uspjela obraditi. Vidimo se u sljedećem videu. Ako vam se sviđaju ovakvi sažeci, kliknite subscribe na ovaj kanal. Pozdrav do sljedeće knjige.